Biće ovo derbi začelja s obzirom da se Banja Lučani nalaze na pretposljednjem devetom mjestu sa 9 bodova, dok su Beograđani posljednji sa svega 3 osvojena boda. Oba tima pretrpjela su određene promjene u igračkom kadru, što se posebno odnosi na crno-bele, koji su sada kudikamo jači u odnosu na prvi dio takmičarske sezone. Ipak to nimalo ne brine trenera domaćih sastava Janija Čopa, koji se nada dobroj partiji svojih izabranika kao i pozitivnom rezultatu. Mi znamo da se Partizan pojačao. Ja namjerno nisam htio objašnjavati kakav je Partizan, nego hoću samo da se okrenem prema nama, prema svojoj ekipi, jer u ovom trenutku je sad najbitnije kako će borac izgledati, a ne kako će izgledati Partizan koji dolazi. A jest činjenica da su se pojačali, dobili su neke igrače koji su digli njihov kvalitet igre. Već je odigran jedan duel ovog 14. kola i to na Cetinju, gdje je slovački Tatran savladao domaći Lovćen sa 39-22. Dva susreta na rasporedu su 25. februara, kada će se sastati Vardar Vojvodina i Zagreb Meškov, a dva dana kasnije igraju Nekse Metalurg.